predsjedniče, predstavnici medija, sve vas skupo pozdravljam svoje osobno ime i u ime natjecateljskog povjerenstva Male nogometne lige mjesne zajednice općine Široki Brijeg, Ožujsko 2013. Ovom prigodom posebno pozdravljam predstavnika našeg glavnog sponzora kojem želim dobrodošlicu i zahvaljujem na suradnju. Što se tiče ovogodišnjeg natjecanja Male nogometne lige i mjesnih zajednica općine Široki Brijeg, u ime natjecateljskog povjerenstva mogu konstatirati da je sve spremno za početak natjecanja. Za sve vas koji eventualno ne znate, večeras u 20:45 na mostu u središtu grada obavit ćemo izvlačenje parova, odnosno skupina za ovogodišnje natjecanje. I ovom prigodom mogu kazati da će radio postaje Široki Brijeg izravno prenositi sami tijek izvlačenja. Što se tiče natjecanja, na temelju rezultata i plasmana zadnje 3 godine napravljene su jakosne skupine. Ako vas zanima, ja mogu ukratko i kazati da prvu jakosnu skupinu čine Kočerin, Ljuti Dolac, Dobrković i Trn, Turčinović i Kneškolj. Drugu jakosnu skupinu, Lijeva obala, Uzarić i Mokro, Čeriga i Rast, Dužice. Treću jakosnu skupinu, Crne Lokve, Jare, Desna obala, Uhovo, Ljubotić i Crnač. I u četvrtoj jakosnoj skupini, na temelju plasmana rezultata u zadnje 3 godine, su Oklaj, Ciglana Gradac, Provo Dobrić, Grabova Draga, Biograci, Privalj i Izbična. Natjecanje započinje u ponedjeljak 1. srpnja u 20:00 prva utakmica, nakon koje ćemo i upriličiti svečano otvaranje godišnje Male nogometne lige. Sve utakmice, osim finalne koja je na Pecari, kako sada stvari stoje, bit će odigrana dan domovinske zahvalnosti 5. kolovoza. Ukoliko bude neki promjena, jasno da će svi vi biti pravodobno obaviješteni. Kažem, sve utakmice su final, igrat će se na igrališ osnovne škole u Klancu. Satnicu smo definirali, s obzirom da smo prognozirali vrućine, koje će nas, ja se nadam, bez obzira na trenutačno malo pad temperature, pratiti tijekom srpnja, igrat će se u 20, 21 i 22 sata. Kao što je poznato, odnosno kako je praksa bila zadnjih sezona, tako će i ove. Prvi krug natjecanja se igra, dakle, u 6 skupina po 4 ekipe, svatko sa svakim. U drugi krug idu 2 najbolje ekipe svih skupina i 4 najbolje 3. klasirane momčadi. Nakon prvog kruga obavit će se ždrijer, kasnije nokaut faza, nokaut sustav, dakle, na ispadanje. To bi bilo ukratko o samom natjecanju. Evo, ukoliko vas još nešto zanima, a eventualno sam propustio, slobodno pitajte. Jedino možda pitanje suci kao i prošle godine domaći tu iz općine Široki Brijeg, ili će biti i koji sa strane? Pa evo, možda je predsjednik kompetentan na to pitanje govoriti. Pa evo, mi smo već onaj zanad se, ja bih tako rekao, počeli pripremati sa normalnim izborom sudaca. Ona lista ustavljena je malo osvježena, znači bit će osvježenja, što smatra da nije loše, jer pojavio se nekad stereotip one priče o pristranim suđenjima, pa na nekav način pokušavamo je tako novim izborom sudaca. Uglavnom okosnica onih sudaca koji su sudili je tu, bit će širokobriješki sudac, ali će biti sudac sa strane, pa smo pokušali to da to vidite što realnije i korektno. Dobro, evo može jedno pitanje što se tiče generalnog sponzora, pokrovitelja lige, da nam vi kažete, vi ste prvi put ovdje kao generalni pokrovitelj ili? Nismo, bili smo prošle godine. Bili ste i prošle godine. Da. Kakva su vaša iskustva i očekivanja za ovu godinu? Ovdje smo isto i nadamo se narednih godina da ćemo biti tu. Na obostranu zadovoljstvo, kako nas, tako i od organizatora, gdje se sve poklapa, to je to, samo treba znači raditi i odraditi. Da, prisutni ste uz hrvatsku reprezentaciju konstantno, da zašto ne bi bili iz ligu sela Široka? Pa jesmo i čak smo i na Facebook stranici isto objavljeno je od Ožujskog
stranica Hrvatske je objavljena, znači da se, da se organizira mjesna zajednica turnir, što će i tamo biti popraćeno. Dobro, evo samo još jedno možda pitanje vezano za ligu što se tiče onih pravila o mogućnosti igrača, igranja igrača sa strane za pojedina sela, pošto se o tome iz godine u godinu dosta diskutira, je tu ista pravila ostala kao prijašnjih godina ili se nešto možda mijenja? Pa evo, ili Dario ili pa, gospodin Aletić. Može, znači, imali smo nekih negativnih iskustava, znači pogotovo u onoj završnoj fazi kad počnemo kao sustav, normalno ekipe pojačaju se apetiti, svi planiraju i pretendiraju na što bolji plasman, eventualno prvo mjesto, istog razloga se pokušavaju, to razumijemo, mjesne zajednice pojačati. Međutim, ta pojačanja moraju biti kao i kodinama i kvalifikacijama, tako u skupinama, u skladu sa pravilnikom natjecanja. Pravilnik za natjecanje, prošle godine smo napravili izmjenu dopunu pravilnika, koje, da ja sad ne bi ovdje ponavljao stvari, znači koji jasno definiraju pravo svakog rukometaša pod kojim uvjetima može određeno mjesto zajednicu nastupiti. Ove godine pokazalo se znači da se ne pojavljuju oni slučajevi od prije uvođenja tog pravilnika i smatram ove godine da pravilnik koji nismo mijenjali će konačno potvrditi jednu smirenu završicu bez nekih tenzija ko može da koga igra, ko ne može, znači on jasno definira i sve mjesne zajednice su dobile materijalima sve uvjete, znači za igrača, za natjecanje, isto tako stegovne pravilnike, sve ovo što ste vi možda imali prilike ovdje vidjeti, svaki predstavnik mjesne zajednice ovdje momčad je dobio, imali smo i sastanak prije nekih tjedan dana ovdje sa predstavnicom mjesnih zajednica gdje smo isto ostali na dobru volju da se uključimo isto kao i interesiraju tim problemima, pa smo smatra uspješno to i pojasnili i složili se oko tih nekih stvari gdje su skrenirali u ranijim fazama kao malo negativne, znači tako uvjetno reći. Da, evo možda još da spomenete, nije skoro za završnicu Lige Hercegovine gdje će ove godine nastupati prvak, odnosno pobjednik Lige mjesnih zajednica općine Široki Brijeg, završnica će biti u Posušju, jel tako? Ima nekih novih momenata, znači u Posušju se dogodila smjena u Školskom savezu, znači ne vode ga isti ljudi, ali čovjek Tihomir Mustapić koji je bio predsjednik Školskog saveza i organizirao malogometnu ligu mjesnih zajednica u Posušju, je predložio koordinaciji da završnica igra u Posušju, međutim imamo jedan novi moment da su ljudi iz Livna koji nisu do sad imali nijedanput završnicu, isto istakli jednu kandidaturu, pa je ostavljeno koordinaciji završnice malogometnih liga da se ona odredi, vjerujem, jednom korektnom dogovoru. Znači, za domalo do kojih dana, vjerujem, znači, da li će biti u Posušju ili u Livnu. Nije nikakav problem, nego stvar dogovora. Znači, mislim, zanimat će čitateljsku publiku, pa zato pitam, ali još je nejasno u javnosti kruže svakakve informacije za Posušje, što ste spomenuli, za Livnu, još neke kombinacije, zato sam pitao. Tako je, ja osobno sam dao prijedlog ispred Športskog saveza općine Široki Brijeg, znači da se rotiramo onako kako je, kad dođe vrijeme Širokog Brijega, kad se okrene krug, dolazi nas. Posle nas zna se ko je na redu. Međutim, Livno do sad nije jedan put, tu je mali problem, ja ću uvijek opet reći, Livno nije jedan put nije bio domaćim završnicima nogometne lige, a Posušje bi bilo drugi put. E sad, ja, taj moment... Ni to mi slagrati, tako? Ne, ali nisu istakli kandidaturu i oni igraju inače na velikom igralištu na nogometnu ligu, uvijek na rečeno opet, veliko igralište, nogometna liga, znači, pa se nisu ni iskazivali kao kandidati za domaćinstvo. Evo ja vjerujem da je to u jednom korektnom atmosferi, znači nije nikakav specijalan problem, evo trenutni neki nesinkronizacija, ja bih rekao, kruženje informacija od toga, Livnjaci su malo kasnili, ali mislim da će to projekt se završiti, pa do koji dan ćete imati informaciju u vezi da. Dobro, hvala. Ništa, evo,
ispred natjecateljskog povjerenstva i u ime organizatora natjecanja. Cijenim dosadašnju suradnju, nadam se da će tako biti i ove godine bez ikakvih problema, da će vaš medij korektno uredno izvještavati i pratiti na ovom metodiju na osnovu zadovoljstva. I hvala vam što ste došli. Hvala što.